Dobar dan i dobrodošli u novu emisiju Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. Stari pioniri i kadeti pobjedili su Šibenik u utakmici 23. kola prve HNL. Kako su naši mladi nogometaši došli do bodova, pogledajte u idućem prilogu. Stari pioniri i kadeti Rijeke odigrali su na igralištu Roberta Komena 23. kolo prve HNL. Stari pioniri odigrali su dobru i zrelu utakmicu, a pitanje pobjednika riješili su u prvih 20 minuta. U 8. minuti Tarik Hrštić uzeo je loptu na svojoj polovici, sjurio se kroz šibensku obranu ravno prema golu i na kraju mirno poentirao. Rijeka je iskoristila dobro otvaranje i u 16. minuti povećala svoju prednost. Nakon kornera najviši u skoku bio je Marin Belančić koji glavom povisuje prednost na 2:0. Do kraja susreta rezultat se nije mijenjao. Šibenik je stvorio pokoju priliku, no ono što nije očistila riječka obrana pokupio je domaći vratar. Odigrali su pametnu utakmicu, taktički zrelo, ono na razini seniora s dobrim posjedom danas. Umrtvili jednog protivnika koji je prošao kolo igru s Hajdukom 0-0 u Splitu, nametnuli se i to nam se vratilo kroz ovaj pozitivan rezultat. Mislim da nam ekipa Šibenika, osim jedna dvije šanse, polu šanse, nije nam pregledala nijednu ozbiljnu akciju. Dečki su odradili dobru utakmicu i zaslužili su, mislim, ova tri boda. Kadeti Rijeke također su bili uspješni protiv gostiju i Šibenika. Od samog početka susreta vidjelo se kako Šibenčani ne mogu parirati riječkim vršnjacima u nijednom segmentu nogometne igre. Goste je u 18. minuti načeo Emanuel Črnko, koji je nakon jednog slobodnog udarca Šibenika prihvatio loptu na centru, usjurio se u kazneni prostor i lijepo pogodio za vodstvo Rijeke. Pet minuta kasnije, nakon prekršaja na Kovačeviću, Črnko puca iz slobodnog udarca i pogađa Rašlje za 2:0. Da slijedi riječka golijada, u 38. minuti najavio je Franko Kovačević svojim prvim od ukupno 3 pogotka na utakmici. Lepinjica je prevario vratara i poslužio Kovačevića koji ima lagan posao za 3 komada u mreži Šibenika. Lepinjica nakon asistencije Kovačeviću u 44. minuti sam zabija za 4:0. Trener Damir Jagačić unatoč velikoj prednosti nije dopuštao svojim momcima ni trenutka opuštanja, tako da su do kraja utakmice Riječani s još 3 gola napunili mrežu Šibenika za ukupnih 7:0. Pobjeda zaslužena, mislim da su ti dečki i zaslužili. Da recimo tim nekim lijepim akcijama pokažu da vrijede, da mogu. Previše možda bilo je nekih nesretnih, nespretnih okolnosti kroz prvenstvo. Ja sam očekival jednu ovakvu utakmicu, sad nije mjerilo, Šibenik možda nije momčad na nekoj razini, ali opet, Slaven Bilić je rekao i lutkama treba zabiti kad ih postavite na igralište 4 gola, ne, a ovo je ipak 7. Tako da zadovoljan sam danas igrom, bili su razigrani, bili su nadahnuti, imali su inspiraciju, inicijativu na lopti, moramo još malo brži biti. Tako, ima još tu puno prostora za napredak, bitno da posjeduju taj neki talenat, voljni moment i ostalo je sve rad. Sljedeće prvenstvene utakmice stari pioniri i kadeti igraju kod Adriatika u Splitu. Razmišljaš o novom smartfonu, 4K pametnom televizoru ili novom PlayStationu sa Hit igrama? Odaberi vrhunsku tehnologiju uz plaćanje do 24 rate i besplatnu dostavu. Santa Domenica, top brendovi na jednom mjestu. U novim nogometnim čakolama ugostili smo Mirala Samardžića, stasetog stopera Rijeke koji je već 2 godine standardan član prve postave. Dobar dan dragi gledatelji, dobrodošli u nove nogometne čakole. S nama je Miral Samardžić. Miral, je dobar dan, dobrodošao. Evo nas dan nakon utakmice velikog derbija Rijeka Dinamo 0-0. Kako su razmišljanja, kako su dojmovi? Pa razmišljanja su, mogu reći, različita. Sa moje strane nisu dobra jer nismo dobili tekmu koju smo trebali dobiti jučer po mom razmišljanju. Tako da meni je stvarno žao za tom tekmom. Malo sam razočaran, ali ima i do sljedeće tekme, tako da treba... Šta je nedostajalo? Mislim, osim onog očitog pogotka za 3 boda, šta je trebalo možda biti drugačije, bolje, po tvojom nekako mišljenju? Pa ne znam, ja mislim da su svi momci dali svoj neki maksimum. Imali smo svoje šanse koje nismo iskoristili i mislim da je to bilo ključno. Dobro, u konačnici se nešto pita i protivnika, tako?
i njih mogu reći da su i oni dobro igrali sinoć. Evo, to je 20. prvenstvena utakmica da Rijeka nije primila pogodak. Zaista impresivan podatak i dokaz dobra na igra dobro. A dobro, igram dobro. Kao što sam rekao, igra cijela momča dobra jer odbrana nije samo odbrana. Odbrana kreće od napadača do vratara, tako da ako čitava momčad radi kako treba, golovi se ne prime. Atmosfera, evo, pun stadion. Atmosfera je bila odlična. Stvarno fenomenalna jer bio pun stadion, navijali su čitavu tekmu, tako da sve odlično. Znači nešto što bi poželjeli za svaku utakmicu? Pa ja bi lično poželio to svaku utakmicu, tako na gostovanjima, ko kući kad idem. Reci mi malo, evo, 4 kola prije kraja, 4 boda razlike. Je li, znači matematika još uvijek otvorena naravno, ali je li to je li bila posljednja prilika da se pritisne Dinamo upravo ova utakmica? Pa mogu reći da je bila neka prilika da ih malo pritisnemo, ali kao što si rekao, ostale su još 4 tekme do kraja, tako da mi se ne predajemo do kraja i ćemo... Znači treba igrati i čekati, pobjeđivati i čekati kiks. Tako je, iz tekme u tekmu i na kraju ćemo vidjeti, na kraju se mrtvi broje. No, već u nedjelju je prvi izazov, Hajduk, jadranski derbi. Pa i tamo mogu reći da nijedna tekma nije laka, jer, kao što si rekao, jadranski derbi. Ali mi idemo tamo, mogu reći, po jednoj strani neopterećeni, jer osigurano imamo drugo mjesto, borimo se za prvo, tako da to je jedan plus. A i Rijeka, evo, već 14 utakmica ne zna za poraz protiv Hajduka, jedan impresivan niz. Pa da, ja otkad sam tu, mislim da nismo izgubili ni jedne tekme s Hajdukom, tako da imamo pozitivan rezultat, tako kod njih, kod kuće, tako da ja nadam samo da će se to produžiti. Evo, produžio si ugovor s Rijekom, možemo zaključiti da se dobro osjećaš u klubu i u gradu. Pa, mene, mogu reći da mi se ovdje sviđa, život ljudi, mentaliteta ljudi, klub, sve oko kluba, tako da zato sam i produžio i mogu reći da sam srećan. Kad si stigao u Rijeku, jesi uopće dvojio oko dolaska i koliko si uopće znao o klubu i o gradu? Pa mogu reći iskreno, znači da sam sve malo dvojio jer sam nisam toliko znao o klubu, o gradu, o ničemu. Ali sam se malo pointeresirao, insistirali su tako trener da dođem kao sportski direktor, tako da smo, mogu reći, brzo našli dogovor. I ovo sve što se dogodilo kad si ti stigao iznad nekakvih tvojih očekivanja i rezultati i sve? Pa iznad očekivanja mogu reći da nije, jer znao da je Rijeka bila tad već druga, da se borila za Evropu, igrala Evropu, tako da mislim da držimo bar tu razinu pošto smo držali ili napredujemo iz dana u dan. Stigao si iz Moldavije. Srpća može usporediti ti raspol Rijeka, Moldavija, Hrvatska, način života, općenito. A način života je drugačiji, ovo je ipak more. Ovdje je nekako više opuštenije, tamo ti je neki onaj starinski stil još u Moldaviji. Mogu reći da žive još, ajde recimo, 20 godina iza Hrvatske još. Tako da nije baš sve tako, mentaliteta ljudi je drugačija, hrana je drugačija, život totalno je drugačiji. Reci mi, evo, nisi mogao zamisliti bolji početak, zabio si gol odmah u prvoj utakmici i osvojio trofej. Nekako se profilirao da zabijaš gol u važnim utakmicama, Dinamo, Hajduk, kako gledaš na to? Pa gledam, ne znam, to je... Zabio sam te golove, ali ja ne gledam baš to takve tekme da su neke ekstra. Znači idem iz tekme u tekmu, probam na svakoj tekmi zabiti, ali na tim tekmama se desilo sam zabio. Pogodak protiv Intera, prekrasan ovaj udarac. I to mogu reći da je bio lijep gol. Na pravom mjestu sam bio u pravo vrijeme. Evo ona za 2 godine što si ovdje, nekako je najdraži trenuci. U dresu Rijeke? Najdraži trenuci u dresu Rijeke su bili, znači, ulazak u Europsku ligu, osvajanje Superkupa i mogu reći ona pobjeda kući sa Hajdukom i sa Dinamo, kad smo i dobili. Reprezentacija Slovenije bez Europskog prvenstva? Bez Europskog prvenstva, da. To je, mogu reći da mi je to razočaranje? Je, po našoj strani je.
jer ispali smo u dodatnim kvalifikacijama, tako da bilo je razočarenje veliko. Znači, očekivalo se plasman na završnicu? Svi momci smo očekivali reprezentaciju da ćemo se plasirati napred, ali to se nažalost nije desilo. Reci malo, vratimo se na tvoje nekakve nogometne početke. S koliko godina si krenuo, gdje si počeo trenirati, jesi od uvijek bio branić? Počeo sam trenirati, znači, tamo negdje oko 9 godina sam imao na Jesenicama, to je znači mali gradić gdje sam ja rođen. Poslije toga sam prešao u kadete u Triglav, znači prva slovenska liga, kadetska i omladinska. I poslije toga igrao sam 2 godine, mislim da za prvu momčad Triglava, znači drugu ligu slovensku. I od toga me kupio Maribor, iz Maribora u Šerif i Šerifa ovam. Zašto si počeo trenirati nogomet? Pa uvijek me to nekako veselilo, mogu reći da već ko dijete malo, stalno smo se za loptom trčali svi zajedno, igrali nogomet pred zgradom i prosto volim nogomet. Je bio neki trenutak u karijeri, u tom razvojnom procesu, da si pomislio odustati, ne možda ići se baviti nečim drugim? Da ti se baš, ono što se kaže, prekipilo da je? Pa mogu reći, poslije neki ozljeda, poslije neki razočarenja, da ti dođe to neki moment u glavu, ali moraš samo izvući neke pozitivne misli iz toga i samo jače se vraćati na trening i na tekmu. Uz trenera Matjaža Keka, koji je neki trener koji je ostavio najveći trag na tvojoj karijeri, koji ti je ostao pamćen zbog nečega? Mogu reći da u Triglavu Uroš Bučan, jer on je doveo tamo, znači držao me u kadetima, u mladincima, jer kasnije za prvu momčad kad sam igrao u Triglavu. Reci malo, jesi prazno igran? Pa mogu reći da nisam. Onako, nisam baš ni vjeran, ni prazno igran. A ima neko u ekipi da ima baš nekakav ritual prije utakmice koji mora napraviti ono što izađe na teren? Znaš, ono prva lijeva čara pa desna čara, tako nešto, se neko drži strogo nečeg. Mislim da toga kod nas nema. Nema. Reci mi, malo vidio sam neke slike na kojima si imao i dužu kosu. Sad se stano ovako kratko osjećam. Si imao kad baš dužu kosu ili je to bilo ovako samo nekakva faza? A to je neka faza, mogu reći, nikad nisam imao dugu kosu. Nikad nisam imao. Imaš neku poštapalicu možda, neku frazu koju često ponavljaš u govoru, nešto? Ništa ekstra, znači. Imaš neki životni moto, nešto od čega se držiš? Moj životni moto je red, rad i disciplina. Dobro, znači to je nešto što donosi uspjeh. Tako je. Nogomet, pratiš još neke sportove? To mogu reći. Pratim više manje sve sportove, ništa ekstra, ali sve pratim. Nešto posebno, neke klubove slovenske? Pa ne znam, ima hokej, znači u mom gradu, tadašnjom, prvi moj grad Jesenica, ti je hokej bio broj 1 prije nogometa, tako da malo sam i to pratio, čak i igrao sam ga. Upravo sam te to htio pitati, Jesenice su bila poznata u hokejaško središte, ti nije nikad palo na pamet možda otići u tom smjeru? Ili ovo što si probao, kako ti je to izgledalo na klizajkama? Pa mi smo to igrali isto, koliko mogu reći, ko klince smo to igrali i nogomet i hokej, ali stalno me je više privlačio nogomet, tako da sam tu i ostao. Koji su ti bili nekakvi uzori? Uzori u nogometu tad su bili, ne znam, Paolo Maldini, Nesta, tad su igrali za Milan, to mi je bio neki omiljeni klub. Još neko, možda? To mi je ostalo najviše usjećanje. Znači u principu branići i stopere? Da. Ti si ovdje s obitelji, znači supruga i sin, kako su oni zadovoljni, kako su se prilagodili? Njima je sve super, žena je zadovoljna, znači ima sve, osjeća se koliko doma, tako koji ja. Mislim da je sin zadovoljen jer je na moru, znači uživa iz dana u dan, mogu reći da zajedno uživamo. Gdje najčešće provodite slobodno vrijeme? Najčešće? Gdje odlazi to nekako šetnje? Šetnica po Opatiji, znači to smo svaki dan šetamo po Opatiji, jedan put ili dva put dnevno, tako da to nam je neki ono ritual, mogu reći. Reci mi malo, sve veća kolonija, možemo to tako reći, slovenskih nogometaša koji dolaze u Rijeku, tu je i trener Matijaš Kek, kakva je nekakva percepcija Rijeke u Sloveniji? Pa mogu reći da je pozitivna, jer u Sloveniji gledaju Rijeku ko veliki evropski klub, mogu reći. Sve pozitivno o Rijeci, prate ljudi, tako sad hrvatsko prvenstvo više jer smo tu i slovenski igrači. I
mogu reći samo sve pozitivno. Ne, prate se i kroz medije dosta. Kroz medije, kroz sve, znači, kao što sam rekao, preko interneta, preko televizije, preko novina, preko svega se prate. Sad kad si spomenuo Rijeku, gdje je negdje sad trenutno slovenska liga, odnosno recimo na Hrvatsku? Možeš li to uopće usporediti? Pa, lično mislim da moglo bi par slovenskih klubova da se usporedi sa hrvatskima, isto ovima top klubovima, a ovo ostalo mislim da je malo lošija slovenska liga. Znam da je možda još pre rano govoriti o tome, ali gdje se vidiš za nekoliko godina? I planiraš li možda u Rijeci završi karijeru ili se namjeravaš vratiti u Sloveniju odigrati još možda koju sezonu za gušta, ako ništa? O tome još nisam razmišljao, nikad ne znaš možda šta će se desiti sa danas na sutra, tako da ne razmišljam o tome. Znači iz dana u dan, pa u kojem smjeru te odvede? Tako je. A imaš možda neke ambicije za nekakav još inozemni transfer, pokušati u nekoj možda jačoj ligi? Ambicije su stalno prisutne jer svaki igrač želi napredovati, želi igrati jaču ligu, tako da ja se nadam da ću još upisati negdje kojem jačem klubu, tako da. Ali prije odlaska naslov prvaka si rekao? Prije odlaska naslov prvaka, ako ikako bude išlo. Mirale, puno ti hvala i želimo ti puno uspjeha u daljnjoj karijeri. Hvala. Ako ćemo iskreno, kada su stambeni krediti u pitanju, svi nude isto što i Erste banka. Kune ili euri, bez naknade za obradu, bez troškova procjene, bla bla bla. Ok, mi jedini imamo online prijavu s kojom je sve jednostavnije, ali kad si konačno u svom stanu, koga briga? Što onda mi imamo? Imamo Andriju. Erste stambeni kredit. Najlakši put do novog stana. I Andrija. Hrvatski nogometni klub Rijeka i Sveučilište u Rijeci potpisali su sporazum o suradnji u promicanju europskih sveučilišnih igara što će se ove godine održati u Rijeci. Sveučilište u Rijeci, Hrvatski nogometni klub Rijeka te vaterpolo klub Primorje Erste banka potpisali su sporazum o suradnji o promicanju europskih sveučilišnih igara 2016. godine. HNK Rijeka i vaterpolo klub Primorje na taj način dali su podršku ovom vrijednom projektu i jednom od najvećih natjecanja koje će se održati u Rijeci sredinom srpnja ove godine. Moramo svi skupa surađivati da naš kraj učinimo europski i svjetski prepoznatljivim, da ga učinimo mjestom u kojem je se lijepo i kvalitetno živi, koje je poželjno za život, ali da ga učinimo i mjestom u kojem će se razvijati nove industrije jer se tako osigurava kvalitete života. Ja mislim da kroz svoje sportske rezultate, kroz svoju sportsku izvrsnost, NK Rijeka to radi, a ja mislim da i naše sveučilište kroz svoje rezultate u znanosti, istraživanja, vidljivosti u svijetu isto na sličan način doprinose i jasno je da moramo raditi zajedno. Suradnja je nešto predivno i to je nešto na kraju krajeva što je u našim strateškim planovima i nastavljamo se, odnosno naslanjamo se na suradnju koju smo već započeli sa ekonomskim fakultetom. Zadnjih nekoliko godina smo mi upravo ti zajedno sa prednim društvom iz vaterpolo kluba Primorje koji pokazujemo svima put jer je to zapravo jedini put integracija sportaša, mladih ljudi, studenata, a činjenica da smo dobili europske studentske igre samo su jedna predivna nadogradnja cijeloj priči i nadamo se, odnosno siguran sam da ćemo biti dostojni ambasadori europskih sveučilišnih igara i da će u buduće još više djece i mladih posegnuti za studiranjem i za sportom. HNK Rijeka s velikim zadovoljstvom obavljat će dužnost ambasadora europskih sveučilišnih igara. Suradnja po tom pitanju gradit će se i rasti kako se početak igara bude približavao. A dotad će Hrki, maskota igara, zajedno s našim Šarkijem zabavljati publiku na domaćim utakmicama Rijeke. U sklopu projekta HNK Rijeka prijatelj djece, Ivan Močinić, Mate Maleš i Frana Ikić posjetili su dječji vrtić Zvončice na Viškovu. Kako su mališani dočekali naše nogometaše, pogledajte u idućim minutama. U sklopu projekta HNK Rijeka prijatelj djece, nogometaši Rijeke posjetili su dječji vrtić Zvončica na Viškovu. Ivan Močinić, Mate Maleš i Frane Ikić pojavili su se u vrtićkom parku gdje su ih dočekala razdragana djeca opremljena navijačkim rekvizitima najdražeg im kluba. To je moj san,
Imamo jedno pitanje ovdje, recimo kako se zove? Djeca su iz svojih pametnih glavica izvlačila bukete zanimljivih pitanja na koja su igrači sa zadovoljstvom odgovarali. Mate Maleš podijelio je s djecom kako mu je žao što nikad nije išao u vrtić. Ivan Močinić prisjetio se da je njihovih godina već trčao za loptom po cijeli dan, a Frane Ikić nije pretjerano volio obavezno popodnevno spavanje. Djecu je zanimalo i kakav je osjećaj zabiti gol, što sportaši jedu, ali i niz drugih stvari vezanih za naš klub i život sportaša. Nakon što su saznala sve što ih zanima, djeca su prišla igračima ne bi li dobili autogram i fotografiju sa svojim nogometnim uzorima. Nije bilo majice, dresa niti zastavice na koju se naši igrači nisu potpisali. Dok je sunce polako dosezalo zenit i atmosfera je rasla u laganom krešendu, dok sve nije bilo spremno za pravu nogometnu utakmicu. Maleš, Ikić i Močinić odmjerili su snage sa srčanim vrtičarcima, a konačni rezultat ove utakmice je odlična zabava i nasmijana dječja lica. Jednom riječju, pobjeda za svih. Dragi gledatelji, bilo je to sve u ovoj emisiji. Pratite nas na Facebooku, Twitteru, Instagramu, YouTube kanalu i web portalu. Do iduće emisije, lijep pozdrav!